Iz rasprave o smrtnosti svetog Ciprijana, biskupa i mučenika, svladavši strah od smrti, mislimo na besmrtnost. Treba da imamo na pameti da smo dužni činiti ne svoju, nego Božju volju. Tako nas je Gospodin naučio da svaki dan molimo. Stoga, kako li je neumjesno i krivo da mi, koji molimo neka bude Božja volja, ne prihvaćamo odmah njegovu volju, čim nas on pozove i uzme s ovog svijeta. Opiremo se i izlačimo, te nas poput otpornih slugu treba žalosne i tužne privesti Gospodaru, jer nikako nećemo da spremnom voljom izađemo iz ovih okova svoje privezanosti. Dolazimo k njemu protiv volje, a htjeli bismo da nas nagradi nebeskim nagradama. Što dakle, molimo i prosimo da dođe kraljevstvo nebesko, kad nam se toliko sviđa zemaljsko ropstvo? Čemu učestalo opet i opet molimo i prosimo da se pospješi dan kraljestva, ako više želimo i svojskije težimo služiti ovdje đavlu, nego ondje kraljevati s Kristom? Ako svijet mrzi kršćane, čemu voliš onoga tko te mrzi, umjesto da radije ideš za Kristom koji te otkupio i koji te voli? Ivanu svoje poslanici viče i govori te potiče da ne idemo za tjelesnim željama i ne ljubimo svijeta. Ne ljubite svijeta, ništa je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeve. Jer što god je svjetsko, požuda tijela i požuda očiju i oholost života, nije od oca, nego od svijeta. Svijet prolazi i požuda njegova, a tko čini volju Božju ostaje do vijeka. Budimo dakle, braćo ljubljena, neporočnom dušom, čvrstom vjerom, snažnom vrlinom spremni na svaku Božju volju. Sladavši strah od smrti, mislimo na besmrtnost kojoj idemo u susret. Pokažimo se da smo ono što vjerujemo. Treba, braćo ljubljena, imati na pameti i dobro razmišljati da smo se odrekli svijeta, te smo u njemu kao gosti i putnici. Prigrlimo dan koji nas dovodi u naš dom i koji nas izbavlja odavde i oslobađa nas svjetovnih zamki, da nas vrati u raj i kraljestvo. Tatko ne bi iz tuđine rado odmah pošao u domovinu, a mi svojom domovinom smatramo raj. Ondje nas čeka velik broj milih i dragih. Silnom željom nas očekuje velika četa roditelja, braće, djece. Oni su za svoj spas već sigurni, a za naš su još zabrinuti. Doći k njima i u njihov zagrljaj, kolika li će to biti naša zajednička radost? Koliko li je to veselje nebeskoga kraljestva gdje nema straha od smrti i gdje je vječni život? Kakva li je to vrhunska i vjekovječna sreća? Ondje je slavni zbor apostola, ondje je kliktava četa proroka, nebrojeni narod mučenički, ovjenčan zbog slave i pobjede u boju i muci. Tu su pobjedničke djevice što su snagom uzdrživosti pokorile požudu tijela i puti. Tu su nagrađeni milosrdnici koji su hraneći i darujući siromahe izveli dijela pravednosti te opslužujući Gospodinove zapovjedi pretvorili zemaljsku baštinu u nebesko blago. K njima, braćo, svom željom hitimo. Neka tu našu misao vidi Bog, neka tu odluku naše duše i vjere pogleda Krist, koji će dati to veće nagrade svoje ljubavi onima koji za njim jače čeznu.